Fužinje su bile jedno zanimljivo mjesto po tome što su tamo živjeli pripadnici raznih slojeva jedni s drugima. Socijalna osjetljivost je jednostavno morala da dopre do tebe. A što je ono po čemu se razlikuju doseljenici u Sloveniji od, na primjer, onih u Britaniji? Mi smo uvijek mogli na neki način izabrati da li ćemo biti čefuri i Slovenci. Uvijek smo se mogli sakriti. Znači, uvijek smo mogli to svoje čefurstvo pokazati onoliko koliko smo ga mi želili. Današnji migranti nemaju taj izbor. Dešava se da na našim ulicama policija svako ko je malo tamno puti zaustavi, bez obzira kako se on osjeća, da li je rođen u Sloveniji, da li se osjeća Slovencem. I to mislim da je jedna bitna razlika. I da je to jedan mnogo gori položaj od onoga u kome smo mi odrastali.